Od danas se u našoj zemlji očekuje intenzivno topljenje snežnog pokrivača, a do četvrtka će duvati pojačan jugoistočni vetar u južnom Banatu i do 100 km na sat. Danas u Srbiji vetrovito i toplo, temperatura do 19 stepeni. U našoj zemlji preovlađivaće sunčano i toplo. Samo će u Timočkoj krajini preovlađivati oblačno i svežije. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. U Košavskom području jak, na jugu Banata olujne jačine. Najviša dnevna temperatura od 14 do 19 stepeni. U Timočkoj krajini svežije, oko 10 stepeni.